Ovo je Robert i on putuje svijetom. 80 država, za sad. Pitali smo ga zašto ostaješ u našoj zemlji. Kako zašto? Pa zbog nas. Kaže zbog nas i svega našeg. Zbog mjesta koja su pravi mali raj. I zbog vrijednih ljudi koji su ga radom i ljubavlju izgradili. Ostaje zbog našeg juče, a pogotovo zbog našeg sutra. Jer imamo ko će sačuvati ono što vrijedi. Ostajemo i nazdravljamo za sve koji grade bolju budućnost. Jelen pivo za naša dobra vremena.